Najveći sladoled napravljen je u Kanadi i težio je čak 24 tone. A najbolji sladoled pravi se u Bosni i Hercegovini, tačnije u Tuzli. Dragi moji, evo nas ispred Papi gelata. Sladoled je zapravo i bio povod našeg dolaska u Tuzlu. Ovo je jedino mjesto, vjerovatno, u cijeloj Bosni i Hercegovini gdje možete pojesti organski sladoled bez glutena i laktoze. Od ove godine tuzlanski sladokusci imaju priliku uživati u ovim prelijepim ljetnim slasticama i krenimo da čujemo jednu zanimljivu priču. Još jednom dobar dan i za početak da pitam, evo, ko je Ranko Salihović? Dobar dan, Ranko Salihović je poslastičar iz Tuzle. Imam 39 godina, poslastičarstvom se bavim otprilike 22 godine. Ljubav prema tom poslu rodila se kad sam bio na godišnjem odmoru u Švajcarskoj. Upoznao sam neke ljude i došao sam kod njih malo nešto da radim tako. I tako je se stvorila ljubav prema sladoledima. Je li postoji još neki razlog pored toga? Zašto baš sladoled, a ne neke druge slastice? Pa sladoled kao sladoled me je privukao sa eksperimentisanjem. Dosta može da se eksperimentiše. Mi znamo, vidjeli smo na vašoj stranici, ali evo za naše gledalce, po čemu su ovi sladoledi različiti baš od ostalih? Pa ovako, ja radim, to se zove gelato artigianale, odnosno ručno rađeni sladoled na talijanski. Dosta truda i dosta vremena treba da bi se proizveo taj sladoled. Znači, ako radim nešto od voća, radim sa svježim voćem. Znači, treba da se radi pasterizacije, treba da se radi dezinfekcija, pogotovo u ovo vrijeme sad kad je jako toplo. I sve radim i treba dugo pripreme da bi se proizveo taj sladoled. A možete li nam reći kako su građani reagovali kada su prvi put probali taj sladoled? Pa ovako, mogu da kažem da sam, što se te strane tiče, prezadovoljan. Ljudi su vidjeli da je nešto novo i da je stvarno dobro. Tako da mi je to dao još veći podstrek u leđa da nastavim da radim. I radim ovako neke inovativne sladolede koji baš nema niko. Radim sa 4-5 vrsta limuna, sa 5 do 7 vrsta jogurta, cheesecake-a isto tako, sve sa svježim voćem. I tako da ja sam zadovoljen. A je li, s obzirom da su bez glutena, bez laktoze, kako smo mogli da vidimo tamo, je li to znači da ih možemo jesti bez grižnje savjesti? Pa da, možete. Na primjer, nisu svi, znači 99% sladoleda je bez glutena. Znači, možda jedan mali procenat, 1% je zato što baš moram da koristim neke proizvode jer ne može drugačije. I imam određene vrste, par vrsta imam bez laktoze koje radim, jer baš i nije toliko, dosta svijeta ima problem znači sa glutenom, dosta svijeta. Malo manje svijeta ima problem sa laktozom, jer da ti sladoledi ne mogu da stoje dugo. Ti sladoledi pripremaju od danas za danas i nema tu, kako se zove, da ostavite da stoji 5 ili 7 dana bez laktoze i tih sa manje šećera, ne znam. Iz kojeg razloga ste baš zavoljeli da pravite sladolede i zašto je to ono što ste odlučili da radite za cijeli život? Pa ovako da vam kažem, zavolio sam taj posao. Radio sam jedan mali vremenski period kao probni rad. Međutim, stari italijanski kojim sam ja učio zanat, nije mogao da vjeruje koliko sam talentovan za taj posao. Znači da sam birao sebi posao, ja možda ne bi mogao tako izabrati. Ja sam završio ekonomsku školu, evo sad sam naknadno završio za slastičara. Tako da mi je taj posao, hajmo reći, sladoleđije, baš išao i na ruku i sve se poklopile kockice. Tako da sam ostao u toj branši, nisam imao potrebe da tražim drugi posao i volim to da radim. Spomenuli ste nam Švajcarsku, koje godine ste otišli tamo? Kako ste sve to desilo da odijete? Možete li nam ispričati nešto o tome? Ovako, to je bilo 2001. godine, ovdje sam uslužio vojsku i nije bilo posla. I onda imam tamo amidže, imam tetku i onda sam otišao kod njih na 3 mjeseca, ajde da odem malo, da vidim kako je u Švajcarskoj. I onda sam upoznao jednu ženu iz Kragujevca, iz Srbije. Ja sam tu malo radio, nešto čistio za jednu firmicu preko ljeta i ona je vidjela da sam kao vrijedan momak i zove me, ajde dođi u slastičarnu kod mene da probaš da radiš. Meni je to bilo malo nezgodno. Nisam se vidio tad u to, što da vam kažem, mislim ja, ne znam. da radim kolače, sladolede, nebitno, uvijek sam bio malo ono nemirnog duha. I završio ekonomsku školu, znači nikakvog dodira nemam sa tom profesijom, sa ugostiteljstvom, ajmo reći. I onda kad sam došao kod njih, tu sam radio mjesec dana i poslije mjesec dana taj majster mi rekao ti si fantazija, šteta bi ti bilo u životu da propustiš, samo nastavi raditi, ako hoćeš, mi ćemo te zadržati ovdje. I ja sam kod njih odradio par sezona i poslije sam otišao na usavršavanje. Otišao sam malo u Njemačkoj radio, malo u Italiji sam radio i dalje učim, znači i dalje se nadograđujem. Jer veliki je problem trenutno sad u Evropi što se tiče majstora za sladoled. Najbolji majstori su znači italijanski majstori. E sad, dosta slastičarnih, starih je zatvoreno po Njemačkoj. I to sad kupuju ljudi iz Turske ili iz Marokinci kupuju. Jer nemaju, kako se kaže, nemaju nasljednike, Italijani više nemaju nasljednike ko da radi taj posao. Taj posao je jako težak. Jako puno vremena se provodi na poslu, mislim, koji svaki posao je težak na svoj način. Ali oni nemaju više kome da im nastavi da radi tu tradiciju. Od generacije koje su otišle iz Italije 50. i 60. godina su sagradile fantastični slastičarni po čitavoj Evropi. E sad, njihova djeca, neki su uzeli zanat, neki nisu i većinom ne uzimaju zanat, opredelili se za druge škole i gase se te slastičarne. E ja sam htio da se još više usavršim, otišao sam tam i da otvorim sebi slastičarnu ovdje i da radim ja. I da, ako Bog da, svoju djecu podučim ovom zanatu, da imam nasljednike svoje. Koje godine ste se vratili ovamo i kako ste došli na tu ideju da sad baš, koliko znam, nedavno ste otvorili ovo, je li tako? Kako ste došli na... Mjesecu sam otvorio. Pa vratio sam se iz Njemačke, to je bilo 2017. godine, došao sam tu malo na godišnji odmor i upoznao sam ovdje Italijane što su držali italijansku slastičarnu. I onda sam, hajde onako popio s njima kafu, pošto znam jezik taj, i oni su mi ponudili tu posao i tu sam odradio 2 godine i nisam baš bio zadovoljan sa plaćanjem, sa svim koliko sam radio i odlučio sam da napustim, da odem u Njemačku ponovo, da odradim 2 sezone, da probam nešto uštediti novaca da bi otvorio, pošto jako velika su ulaganja za ovaj biznis. I onda sam otišao ponovo u Njemačku i odradio te 2 godine, jedva sam čekao da se vratim svojoj kući, jer svaki put kad sam odavde morao da idem da ostavim ženu i djecu, to je bila jako tuga. I dosta odricanja i svašta sam u životu, što kaže, propustio zbog ovog posla, ali meni nije žao, ja znam da radim zanat koji baš rijetko ko zna da radim. Ja sam zadovoljan i sretan. Znači vi definitivno radite posao koji volite. Jeste. Mislim, to je najbolje. Svako bi vam to rekao. S pjesmom idete na posao. Baš tako. Možete li nam ispričati kako je izgledalo to prvi put kad ste vi pravili sladoled sami, bez ičije pomoći? Pa, malo sam bio uplašen. Bilo me je strah da neću napraviti grešku, da neću, ne znam, napraviti neki problem. Nisam imao pritisaka od njih i bilo šta se desi, ne bi niko napravio problem, ali jednostavno osjetio sam ja da strah je bio, šta ja znam, da neću nešto pogriješiti u bazama, da neću pogriješiti. Tako da nekih prvih 5 do 7 dana kad sam sam ostao napokon, što kaže, u laboratoriji da radim, bio je neki grč. Ali s vremenom se preraslo i veoma brzo sam, što kaže, sam ustalio u tom poslu, znači nisam trebao imati više ničiju pomoć. Dobro, mi koliko znamo, vi slastičarnu imate samo u Tuzli, je li tako? Da, samo u Tuzli. A planirate li možda proširiti posao ne još negdje na kantonu i otvoriti još neku poslovnicu? Pa ja bih volio, ali trenutno stručni kadar je takav kakav jeste. Vi ne možete da nađete čovjeka koji može to sve tako da radi. Jer ovaj posao baš da mi bude, da funkcioniše kako treba, da to bude kao što je ovdje. Znači, dosta treba truda, mora se neko podučiti tako, a trenutno ja toga sad da nemam. Mi bi voljeli, ako možemo, da vidimo gdje nastaju ti sladoledi, da nas malo provedete. Može, naravno, izvolite. Hvala. Ovako, ovo ovdje je mašina za pasterizaciju. Ona vrši pasterizaciju mlijeka, otprilike cijeli ciklus traje negdje oko sat i 45 minuta da se pripremi baza. Znači temperatura ide na plus 85 do 90 stepeni i naglo hlađenje ide, spušta se na 4 stepena. U roku znači nekih 40 minuta izvrši to hlađenje, dok za zagrijavanje treba malo duže. To je da bi se ubile bakterije, u slučaju da imate neke bakterije u mlijeku koje fabrički dođe, one uginu, na primjer, na 85-90 stepeni. I u slučaju da nešto i preživi, to naglo spuštanje temperaturi na 4 stepena završi to da, ne daj Bože, da imate neki problem. Ovo je čuvač baze, znači ovu bazu, ako imate nekog kapaciteta, dosta posla, radite jednu za drugom i ovdje sebi ulagirajte tu robu, da imate dnevno da možete da radite u čuvaču baze. Ja ga trenutno koristim, znači imam toliko kapaciteta koliko mi je potrebno dnevno i ne koristim uopšte. A ovo ovdje vam je mašina za proizvodnju sladoleda. Znači ona je kapaciteta oko 4 kg, znači između 7 i 9 minuta treba da se proizvede 4 kg sladoleda. Znači, u prosjeku mi treba otprilike negdje oko, pa hajmo reći, sat vremena za nekih 15 kila, 20 kila. Međutim, prvo mora sve da se pripremi prije proizvodnje. Znači, mora se pasterizuje, mora da se sve da se pripremi. Voće, svježe voće, da se obuli, da se očisti, da se sve pripremi i onda se može stupiti u proizvodnju. Imamo jedan veliki štapni mikser koji melje sve voće u bazi i tako. A ovako, koje sladolede najviše građani kupuju, vole? Pa vidite, mi smo, što kaže u Bosni ovdje, svi čokoladni, jel? Najviše vole čokoladu i razne vrste čokolade. Tako da radim sad, u posljednje vrijeme, radim i Hanute, radim Ferrera, radim dosta ukusa na toj čokoladnom, kako se kaže, čokoladnoj bazi. Jer svijet voli čokoladu, kod nas karamelu, to su dva osnovna ukusa. Pa poslije, ne znam, vanilija, stracciatella i tako te ostali ukusi. Od voća dinja, na primjer, to im je super. Limuno, isto sve vrste limuna. Ovdje koristim bosjok. Imate mentu, imate metkicu ovdje. To dobijam s planine, jedna teta svakog petka, mi ujutro donesem, onda ja sad polako to čistim i pripremam za 3-4 vrste limuna da radim. A sad sam baš htjela da vas pitam, pored limuna, dinje, vidim tu banane, šta ima, kakvih još okusa ima? Sezonsko voće radim. Radim, kad je bila malina, radio sam malinu, jagodu, borovnicu, brusnicu, sve, znači po sezoni, šta kako dolazi, tako ja radim sladolede. Ovo je bila jedna stara slastičarna, Alijević, gdje su jedna porodica radila i to mi je malo privuklo mene kao slastičara, htio sam da oživim jednu slastičarnu koja je nekad bila. Prostor kao prostor je mali, ali ja sam računao, pošto evo, vidite kakva je situacija sa ovim covidom. Znači nisam mogao da pravim bašte, da pravim nešto, nisam znao kad sam otvarao ni hoće li biti posla, ni neće li biti posla, velika su ulaganja, naravno da bi volio da imam ogromnu slastičarnu, ali toliko je koliko je, pa nadam se ako Bog da će to biti nekad jedna još veća slastičarna, ali mislim ovu slastičarnu nikad ne bi napustio, nekako mi je prirasla za srce. Koliko dnevno vremena provedete ovdje, od koliko radite, jel imate neku dostavu, nešto? Ovako, radim otprilike između 15 i 17 sati dnevno. Imam neke pauze, napravim sebi da se mogu odmoriti i fizički i psihički. Dostavu imam, radim dostavu, radim sa termoboksovima. I sad sam trenutno zbog jakih temperatura ne radimo, ukinuli smo do 1. septembra dostavu. Malo je i rizično, previše je i toplo, pa tako da nadam se od septembra mjeseca ćemo ponovo da uvedemo dostavu. A jel imate ovdje, jel dolazi djeca i jel imate neke posebne sladolede tako koje ukrašavate i pravite za njih? Pa imam nešto, radim unikorni, radim neke vrste malo dječjih sladoleda. Ja sam više volim prirodno, znači stvarno se trudim da i djeca vole jagode, vole te stvari isto. Znači sve je lijepo kad se dekoriše i privuče narod, ali znači roba mora da bude dobra i ja baš i ne volim da radim neke sladolede i ne radim te neke sladolede koji su na aromama, ne znam, tipa žvake, nekad što moram uraditi, jer mi bude žao, znači, djeca vide boju, a daj, to je to, ali generalno ima sve mušterije, ovaj stari svijet isto što dođe, svako za sebe ima nešto da probere. Tamo kad ste bili vani, je li bilo nekih smiješnih dešavanja u toj slastičarnoj ili ovdje možda sa mušterijama i tako? Pa šta da vam kažem, bilo je, naravno da je bilo. Jednom sam, kako se zove, kad sam radio, to je možda bilo u početku dana na mašini, znači za proizvodnju sladoleda imate jedna mala vrata koja se otvore i da možete izbaciti taj sladoled. I uvijek kad dođete da ubacite sljedeći sladoled, treba da provjerite ta vrata da li su dobro stegnute. I ja sam zaboravio malo tek u početak sam, ja sam to isto čitam sladoled sebi i to je dole sve po nogama otišlo, to je bio haos. I dosta treba da se, kako kažem, da se pazi u proizvodnji sladoleda. Mala jedna greškica imate ogroman problem, eto tako baš. Imam problema s leđima. Sve od proizvodnje sladoleda i od jake vožnje. Jer za proizvodnju sladoleda, znači, konstantno pola dana u ovom položaju vadiš sladoled. Tako da sam morao odustati od tog trgovačkog putnika, nisam mogao više da radim. Jer cijeli dan u autu vozi i onda sam ostao ovo što volim i to je to. Kako da vam kažem, koliko sam uzbuđen, nisam ni svjestan šta sam napravio u ovom gradu. Mislim, kad prođe ova sezona, kad se sve ove stvari slegnu i kad se sve pogleda tek taču, možda i ja malo shvatim šta sam sve napravio. Jako mi je drago, hvala vam što ste došli. Želio bih da pozdravim vaš radio Studio D, sve slušalce, da pozdravim Raju iz Srebrenika, Gradačca, Lukavca i okolnih mjesta oko Tuzle koji dolaze redovno kod mene na sladoled. Raj sa društvenih mreža koji smo jako dobro podržali, to posebno pažnju uvijek naglasim za njih. Mi svakako, nama nije bitno koliko je kilometara, mi bi iz Srebrenika do Tuzle prešli i puno više zbog dobrog sladoleda, ali bi voljeli ako nekad u budućnosti budete u prilici da i kod nas otvorite jednu slastičarnu. Pa evo ovako, ja ću se potruditi. Ja bih volio da imam u svakom gradu po jednu svoju slastičarnu, ali pokušat ćemo nešto da napravimo. Gelato po italijanskoj recepturi najzdraviji je desert koji možete pronaći bez glutena sa velikim udijom voća. Uživali smo u razgovoru sa gospodinom Rankom Salihovićem, šta drugo da vam kažem. Probali smo neki čarobni okus čokolade i mogu vam reći idealno je. Ukoliko želite i vi da ih probate, posjetite ih na adresi u centru grada na uglu ulica Hadži Hasana Gepašića i Malkočove u blizini Čaršijske džamije između dva najveća tuzlanska trga. Do sljedeće priče, šaljem vam puno pozdrava!